Dragi moji gledateljice, u današnjoj emisiji ću vam dati nevjerojatan broj informacija vezanih kako lovorov list, na koji način trebate koristiti da bi spriječili artrozu kuka, koja je jedna od najopasnijih bolesti specijalno za vas žene preko 50 godina života. U današnjoj emisiji ću vam dati šokantne informacije zašto vi imate artrozu kuka, koji su glavni razlozi zašto imate ovu tešku bolest, zašto ju nikada ne možete izliječiti. Mislim da će vas ove informacije ostaviti šokiranima. Kada govorimo o bolestima kuka, možemo reći da je kuk jedan od najvećih i najopterećenijih zglobova u ljudskom tijelu. Kod žena nakon 50. godine, osobito nakon ulaska u menopauzu, počinju se događati značajne promjene u metabolizmu kostiju i zglobova. Nagli pad estrogena dovodi do smanjenja gustoće kostiju, povećanog rizika od osteoporoze i većeg trošenja hrskavice koje oblaže zglobove. Osim hormonskih promjena, važni uzroci bolesti kuka u žena nakon 50. godine uključuju genetiku i obiteljsku sklonost. Ako su majka i baka imali artrozu kuka, rizik je značajno veći. Ako imate prekomjernu tjelesnu težinu, ona sigurno dodatno opterećuje zglob kuka. Ako imate smanjenu fizičku aktivnost, što znači da imate slabe mišiće oko kuka, to dovodi do ubrzanog propadanja zglobova. Te ako imate prethodne ozljede, prelome u mlađoj dobi i puno toga. Jedan od glavnih razloga zašto imate rapidno pogoršavanje artroze kuka biti će potpuno pogrešno liječenje artroze kuka. Kako mi danas liječimo artrozu kuka? Primarno ćemo liječiti sa nečim što se nazivaju nesteroidni protuupalni kemijski lijekovi i nešto što se nazivaju injekcije ili blokade što dobivate u sami kuk. To je danas moderna medicina nama rekla da je ovo savršeno za nas. I vi kad odete kod doktora, nikada u životu nećete dobiti preporuke o zdravom načinu života, o prirodnim lijekovima nećete dobiti ništa. Čak ćete dobiti puno puta informacije da je zdrav način života i prirodni lijekovi, to su informacije za babe, za one osobe koje nemaju pojma o medicini, nego trebate za Boga miloga uzimati ove kemijske sintetske lijekove, injekcije, jer su one savršeno rješenje za vašu artrozu kuka. Ono što možemo reći, ovo su najčešći načini liječenja bolesti kuka u Europi i Sjedinjenim Državama. Prvo će biti nesteroidni protuupalni lijekovi, koji se nazivaju NSAID i najčešće koristite Ibuprofen, diklofenak, naproxen, ketoprofen, celecoxib. To su jedni od najčešćih. I oni djeluju na to da smanjuju upalu i bol, ali nikada ne liječe uzrok bolesti. Najveća opasnost svega toga, što nitko ne vodi o vas računa, biti će nuspojave. Redovito koristeći nesteroidne protuupalne lijekove, u velikom ste riziku od krvarenja i čira na želucu. Od oštećenja jetre i bubrega, povišenog krvnog tlaka i oštećenja srca. Značajno povećavate rizik od srčanog moždanog udara i ono što veliki broj vas ne zna, vi rapidno pogoršavate uzrok bolesti. Ajde molim vas, shvatite dvije jako bitne informacije koje su vezane za vašu artrozu kuka. U najvećem broju slučajeva imate dvije situacije koje morate voditi računa. Nešto je sasvim različito. Prva je situacija vezana za simptom, druga situacija vezana za uzrok. To su dvije potpuno drugačije situacije. Vi ako želite izliječiti artrozu kuka, ali je zaustaviti, vi morate djelovati na uzrok bolesti, a ne na simptom. Simptom bolesti će vam biti bolovi, ukočenost otekline, ali to nešto drugo uzrokuje. A uzrokuje puno drugih problema. Jedan od onih što vi ne znate biti će kemijski, sintetski lijekovi koji svaki dan pijete. Oni, kada vi njih popijete u prvim danima, prvim mjesecima, možda čak prvu godinu, 2 dana vam pomognu. Vi popijete tabletu 2-3 i vas smanje bolovi. Vi mislite, vi ste se riješili artroze kuka. Međutim, to je potpunosti pogrešno. U suštini situacije svaki mjesec vama uzrok oštećenja hrskavice, problema bude sve gori i gori. I što vi više uzimate kemijskih sintetskih lijekova, to ih više trebate. I što ih više trebate, više uzimate se ove silne nuspojave. Ja bih vam to stvarno trebao najbolje znati, jer 25 godina liječim osobe koje imaju artrozu kuka. I jako dobro znam što je konvencionalna medicina, jer sam je završio prije 25 godina, a isto tako jako dobro znam što je zdrav način života i prirodni lijekovi. I prije svega svake godine liječim mnoge osobe od artroze kuka. I to je moja prva preporuka koja vam je katastrofa, a koji smatrate da je idealno za vas. To će biti gutanje silnih kemijskih lijekova koji se nazivaju nesteroidni protuupalni lijekovi. Druga katastrofa će biti kortikosteroidne injekcije, na primjer triamicilon, metilpredizonol ili dexametazon.
Oni se koriste kod jakih bolova i kada vam više kemijski sintetski lijekovi ne pomažu. Što znači najopasnije nuspojava će biti brže propadanje zgloba nakon ponovljenih injekcija, infekcije zglobova, slabljenje okolnih mišića i ligamenata, povećanje šećera u krvi što je opasno za dijabetičare, te rizik od nekroze kosti i puno toga. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji, što vi radite i što 99% osoba liječi svoju artrozu kuka? Prvo gledate katastrofalne lijekove mjesecima, ponekad i godinama, kada to više ništa ne pomaže. Drugi segment vašeg liječenja će biti injekcije. Ono što vi ne znate, da ti injekcije vama rapidno pogoršavaju uzrok bolesti i da treći sljedeći korak će biti operacija samoga kuka. I to prolazite svi, jer vama niko nikada nije objasnio da vi to ne smijete raditi. Jer u čemu je poanta cijele priče, moji dragi gledatelji? Da li da vi u ordinaciju kod nekoga liječnika dođete jednom ili 5 ili 10 puta godišnje? Šta mislite? I šta mislite da li je bitno da vi dobijete više lijekova, više injekcija i više operacija, ali da budete u potpunosti zdravi? Ajde, mislim da je ovo, pametnom jako dosta. Ono što vam hoću reći, za zadnju opciju najčešće izaberete kirurške operacije, odnosno ugradnju umjetnog kuka ili totalnu endoprotezu. To je vrlo česta opcija u kasnim fazama bolesti kada je bol neizdrživa. A možemo reći da je to isto tako jedna od velikih opasnosti, jer praktično nikada kada operirate kuk nećete biti trajno zdrava osoba. Operacije nose sa sobom još mnoge druge probleme, samo što se mi pomirimo s time i čak i ako operacija je dobro prošla, i ako mi je godinu, 2, 3 dana bolje, vi ćete uskoro imati operaciju drugoga kuka, onda ste u velikoj opasnosti od operacijama koljena i onda živite život gdje pijete 5 do 10 kemijskih lijekova svaki dan, imate operirane kukove i to je život stvarno koji nikoga ne bi trebao interesirati. Međutim, to se sve može zaustaviti. Ali vam još jedna katastrofalna informacija. Biti će statistika bolesti kuka u Europi. Procjenjuje se da danas u Europi više od 40 milijuna ljudi prati od artroze kuka. Sama artroza kuka pogađa oko 12% žena iznad 50. godine života, a u zadnjih 25 godina broj oboljelih je porastao čak za 45%, a uglavnom zbog ovakvog lošeg načina života. I ono što vam prevedeno to znači, prije 25 godina smo imali jedan broj osoba koji ima artrozu kuka, danas je to 45%, ponekad i 100% više. I poanta cijele priče da ste sve gori, sve lošiji, a sve liječimo savršenim medicinskim metodama koje se nazivaju kemijski sintetski lijekovi, operacije i injekcije. I svi smo savršeno zdravi, jel tako? Međutim, moji dragi gledatelji, ja bih htio preporučiti nešto što bi vam moglo zaista pomoći. Sada ću vam govoriti o nečemu što se naziva Loworov list, koji bi vam itekako mogao pomoći. Loworov list ili Laurus nobilis je jedan od najstarijih ljekovitih biljaka Mediterana. U antičko doba smatran je simbolom snage, pobjede i dugovječnosti, a danas znanost potvrđuje da njegovi aktivni sastojci imaju protuupalna, antioksidativna i analgetska svojstva. Osim što se u kuhinji lovar se stoljećima primjenjuje i u narodnoj medicini. Kod problema sa zglobovima, bolovima u mišićima, probavnim tegobama, pa čak i kod kroničnog umora. Kod artroze kuka, posebno u žena nakon menopauze, Loworov list može biti prirodni saveznik i djeluje više struko. Prije svega smanjuje upale. Aktivne tvari poput cineola, eugenola i flavonoida blokiraju enzime COX2, koji su odgovorni za bol, ukočenost, oticanje i sl. Prevedeno znači, bilo koji kvalitetan prirodni lijek će vam pomalo djelovati da vam riješi uzrok bolesti. Mi živimo u vremenima kada smo totalno izabrali, to govorim za sve vas, 99% osoba, jer smatrate i vi uvijek udete sa onom opcijom kad vam neko proda priču da ćete brzo se riješiti problema. To je ono kao kako smo malo prije pričali, ja ću vam zabiti injekciju u koljeno, vi ste zdravi. Popijete tabletu, vi ste zdravi. Vi namažete se kremom koji ste kupili na internetu i vi ćete biti zdravi. I zdravi ste 5 minuta i nakon toga ste katastrofa bolesti. Zato nemojte biti naivni i misliti da imaju super brzih rješenja za vaše teške kronične bolesti. Još jednom napominjem, nema brzih fiks rješenja, pogotovo kada ste teško bolesni. Međutim, kada se uzimate pravilno prirodno liječenje, ono će postepeno i pomalo, ali zaista rješavati sami uzrok bolesti i onda imate šansu da zaustavite artrozu kuka. Loworov list također poboljšava cirkulaciju i potiče protok krvi oko zgloba, što ubrzava opskrbu hrskavice hranjivim tvarima i kisikom.
Da lovorov list uklanja toksine, višak soli, jer lovor ima blagi diuretski učinak, čime se smanjuje zadržavanje tekućine u tkivima i olakšava pokretljivost zgloba. Te štiti hrskavicu, jer njegovi antioksidansi, polifenoli i tanini neutraliziraju slobodne radikale, koji ubrzavaju starenje i propadanje hrskavičkog tkiva. Te lovorov list pojačava imunitet, jača obrambeni sustav i smanjuje rizik od sekundarnih upala koje dodatno oštećuju zglob. Prevedeno znači, moji dragi gledatelji, možda bi nekada u životu pokušali zaista živjeti zdravo i uzimati nekakve prirodne lijekove, iako vam neće fenomenalno i odmah brzo pomoći, možda da živite par tjedana, par mjeseci sa zdravim životom, pa da onda vidite da li je to možda bolje od onih kemijskih, sintetskih lijekova, operacija ili injekcija. Što ćete na kraju krajeva svi završiti? Evo moja preporuka kako se konzumira lovorov list. Preporučene dnevne doze. Kako bi se postigli ljekoviti učinci, lovor se može koristiti u različitim oblicima. U kapsulama 400 do 600 mg standardiziranog ekstrakta lovora dnevno ili često možete čak uzeti preporuke od vaših medicinskih stručnjaka. Lovorov list možete piti u obliku čaja. Pijete ga najčešće 1 do 2 šalice dnevno, najbolje ujutro i navečer. Te ga možete čak koristiti u obliku obloga. Jer čaj i ulje od lovora može koristiti se izvana masažom bolnoga kuka, oblozima, čime se pojačava protuupalni učinak. Isto tako, molim vas, nemojte biti naivni i misliti da svaki prirodni lijek kao lovorov list na svaku osobu djeluje isto. To apsolutno nije istina. Neko je u početnim fazama bolesti, neko je u srednjim, neko je u teškim fazama artroze kuka. Sasvim različito će djelovati. Nekom će pomoći za 3 dana, nekom neće biti dovoljno možda ni 3 mjeseca. Toga morate biti svjesni, ali ono isto tako morate biti svjesni da lovorov list praktično nema nuspojava, osim u određenim situacijama koje ćemo kasnije reći, i zato vam je opcija zdravog načina života i prirodnih lijekova prvi način kako ćete zaustaviti artrozu kuka. Evo vam recept za čaj od lovorovog lista za zdrave kukove. Sastojci 5 do 6 suhih lovorovih listova, najbolje domaćih ili ekoloških, te 300 ml vode. Priprema: zakuhajte vodu u lončiću, dodajte lovorove listove i kuhajte 10 minuta na laganoj vatri. Nakon kuhanja lončić maknite sa vatre, poklopite i ostavite da odstoji 20 minuta. Procijedite i pijte dok je još toplo. Idealna priprema čaja. Čaj se pije ujutro na tašte i navečer prije spavanja. Preporučuju se kura od 21 dan, nakon čega ide 10 dana pauze, a ciklus se može ponoviti 2 do 3 puta godišnje. I to vam je nekako okvirno razmišljanje. Smijete nekoliko tjedana zaredom piti lovorov čaj, napravite par tjedana, čak možda i par mjeseci pauze i vi ovu kuru možete ponavljati 3 do 4 puta godišnje. I neće vam lovorov list čudotvorno izvući artrozu kuka, ali će vam sigurno pomoći. Dakle, onda ćete imati situaciju da ćete imati manje problema na dugi vremenski period. I da pokušate zamijeniti klasične injekcije, tablete i operacije sa zdravim načinom života. Važne napomene i mjere opreza. Čaj od lovora nije preporučljiv osobama sa teškim bolestima bubrega i jetre, jer može pojačati rad tih organa. Te trudnice i dojilje trebaju izbjegavati konzumaciju većih količina lovorovog lista jer izazivaju kontrakcije maternice. Te osobe u najvećem problemu će biti one osobe koji prije svega pijete velike količine lijekova. Vi ste u daleko najvećoj opasnosti kada konzumirate i prirodne lijekove, jer ako pijete 1, 2, 3, 4, 5 kemijskih lijekova, morate biti ekstremno pažljivi kakve prirodne lijekove pijete. Ja ću vam reći, evo jedna situacija iz moje svakodnevne prakse i to mi se događa praktično svakodnevno. Recimo u današnjem danu će doći jako veliki broj poziva, praktično iz cijelog svijeta, telefonskih poziva, poruka putem Vibera, Whatsappa, e-maila i svi ćete me zatrpati sa informacijama. Ali molim vas, ovo vam govorim stvarno iz moje privatne životne prakse. 99% osoba koja ima artrozu koljena me nazovu i rećemo da je ovo danas me nazvala jedna gospođa koja se naziva recimo Marija i ona zove mene danas iz Njemačke. Gospođa ima 65 recimo godina i zove me dobar dan, je li to ordinacija Mario Labija, kažem je, izvolite. Ja vas zovem jer bih htjela liječiti artrozu kuka. Jako sam teškim tegobama, problemima. I onda na moje najčešće prvo pitanje, gospođo, koliko vi dugo vremena imate artrozu kuka? I onda me najčešće pacijenti govore, pa nije to ništa toliko strašno, ja imam artrozu kuka možda 5, 6, 7, 8, možda čak i 10 godina. Ja kažem, u redu, gospođo. Da li ste ikada bili vi kod vaših liječnika i kako ste se do sada liječili? Ajde, molim vas, objasnite mi. Ovo je jedno od mojih realnih uvijek pitanja jer znam šta će mi najčešće
odgovoriti. Iako su iskreni, kažu pacijenti, evo i ta gospođa Marija iz Njemačke, pa da, ja sam bila kod već 20 liječnika u zadnjih 5 godina. I sada ta dotična osoba u najvećem broju slučajeva godinama je kao rješavala taj sav problem, došlo je sad do operacija i onda ja često njih pitam da li vi imate još koju drugu bolest uz artrozu kuka i najčešće ljudi govore pa imam, ali to nije nikakav problem, imam visoki krvni tlak koji je jedan od vodećih uzroka smrti u svijetu, imam najčešće dijabetes koji je isto tako jedan od najvećih uzroka smrti u svijetu i još najčešće imam probavne poteškoće jer je moj probava katastrofa jer sam ja u nju stavio jako veliku količinu kemijskih lijekova zadnjih 3, 4, 5, 6, 10 godina. I onda zovu i onda svi ljudi traže brza rješenja za teške kronične probleme. To se nikada, moji dragi gledatelji, neće dogoditi. Ono što će vas izvući svoga toga biti će zdrav način života i prirodni lijekovi. Ovisno u kojoj ste fazi bolesti, prije ćete riješiti problem kada to radite adekvatno, a ako ste u onim ekstremnim teškim situacijama, treba će vam puno više vremena. I zato ne vjerujte nitkome ko vam obećava brza fiks rješenja u minutu, 2, u dan, 2, 3. A svi moji dragi gledatelji, nazovite +38598 moju ordinaciju kojom se naziva Mario Lab Centar iz Zagreba. I ukoliko vas slučajno interesira kako ja svoje pacijente liječim sa specijalnim programima prirodnih liječenja, nutricionizma, čak i sa fizikalnom terapijom i rehabilitacijom u mojoj praksi, i ukoliko imate artrozu kuka i želite ju zapravo liječiti, onaj teški uzrok bolesti koji vas nikada neće oštetiti, nego će vam dati šansu za popravak, nazovite moju ordinaciju i dođite u moju praksu. A svi vi koji to niste u stanju, nemojte se sekirati. Ja vam desetljećima radim konzultacije pacijenata iz cijelog svijeta gdje vi možete dobiti moje privatne telefonske konzultacije, gdje ću ja osobno za vašu artrozu kuka napraviti specijalan program prirodnog liječenja i nutricionizma. I on se vama dostavi direktno putem e-maila, dobijete sve najbolje prirodne lijekove na svijetu, pa iako ste u Japanu, Sjedinjenim državama, Australiji, Europi, to se nemojte sekirati, programe dobijete praktično odmah unutar 24 sata i možete po mojim uputama živjeti i pokušati rješavati artrozu kuka. Rekao sam, nema brzih fiksivnih rješenja, ali ako želite točne načine zdravog načina života i prirodnih lijekova, ja sam tu da vam pomognem. Bog vas blagoslovio, moji dragi gledatelji, Bog blagoslovio vašu obitelj, mi se vidimo drugi puta. Lijepi pozdrav!